Izgradnja osnovne škole Finida napreduje po planu. Predviđeni završetak radova je 30. lipnja iduće godine. Generacijski je to projekt grada Poreča, a sama investicija vrijedna je 54 milijuna kuna bez PDV-a. Možemo se pohvaliti da među rijetkima u Hrvatskoj imamo pozitivan prirodni prirast. Evo ove godine i jedan razred prvašića više i naravno mi kao grad morali smo se prilagoditi trendu i zato gradimo dvije škole. Evo jednu u Žbandaju područnu školu već smo izgradili, upravo gradimo veliku školu na Finidi. Škola će biti gotova i otvorena sljedeće godine, dakle 2018. 3.9. biti će početak škole i sa tim danom mogu slobodno reći da će svi naši osnovnoškolci imati jednosmjensku nastavu. Investitor je grad Poreč Parenco, dok je pravo građenja na parceli od 4 hektara dobiveno od Republike Hrvatske. Škola je namijenjena za 600 učenika, a sastojat će se od 20 učionica, 8 razredne nastave i 12 predmetne nastave, specijaliziranih kabineta, čitaonice, učionice za produženi boravak, višenamjenskog prostora, kuhinje i blagovaone, te prostora za vanjsku namjenu. Nova škola mi se jako sviđa, već sam ju bio jednom pogledati kad sam se šetao, vidio sam kako ju grade i sviđa mi se dizajn. Jako se veselim novim prijateljstvima i pogotovo to što ću moći i duže spavati jer živim preko puta. Jako se radujemo novoj školi sa velikim iščekivanjem. Ja se veselim što će se sagraditi nova škola zbog toga što će biti samo jutarnja smjena i češće ću stići na moje treninge. Veselim se velikom dvorištu i novoj dvorani za tjelesni. Sportska dvorana biti će trodjelna, a sastojat će se od glavnog dijela gdje će biti smještena 3 košarkaška terena, 6 svlačionica i 3 kabineta za nastavnike, a tribine na gornjem dijelu moći će primiti 328 gledatelja. Naravno, osim škole i dvorane, uređuje se i kompletan okoliš, dakle sportski tereni, dječja igrališta. Do škole će se dolaziti prometnicom, čija izgradnja kreće iduće godine, a dolazit će od smjera Kauflanda, pokraj stancije Vergotini i iza Ital Ajsa, sve do škole gdje će biti osigurana i 2 parkinga s 200 mjesta za automobile i autobuse te rotorom.